Meni je sada 36 godina, uskoro 37, i šta bi ja radio da mi je sad 20 godina danas? Ja to vidim po mom bratu, njemu je 22, i vidim po njegovim prijateljima 20-21 godina. Vidim ja po njima što oni rade i onda se nekad mislim šta bi ja radio da sam sad na tvom mjestu. Da bi ja sad mogao vratiti vrijeme, i meni je sad 20 godina, onda prva stvar u današnjem vremenu šta bi ja radio je reducirao socijalne mreže. Reducirao. Ne bi skroz izbacio jer ima dobre inspiracije tu, ima i dobri savjeta tamo vamo, i treba malo entertainment u životu da jednostavno nije previše dosadno. Znači to ja ne bi na nulu stavio, nego bi reducirao. I to vrijeme što bi reducirao bi jedan sat na dan barem išao nekako vani, šetat i razmišljat. Ako to već ne radiš, kreni s time, izađi vani, šetaj, razmišljaj. Poveži se s Bogom, ja nekako otvori srce svoje i vidi šta će ti doći svoje srce i šta ćeš misliti u toj sekundi, u tom momentu. Znači to je prva stvar što bi ja tebi rekao, reduciraj te mreže i izađi vani malo na zrak i tu razmišljaj. Sjedi nekad negdje i dopusti da ti je dosadno. Dopusti da ti je dosadno. I u toj dosadi ćeš vidjeti odjedanput, dođe neka ideja, na primjer, i onda ćeš naći kroz svoje srce, kroz tvoju glavu, naći ćeš neku ideju, neki put, i onda možeš reći, sad ću se fokusirati na to. Znači, to je prva stvar. Ako hoćeš ti biti u biznesu uspješan, isto, to je prva stvar. Izađi vani, malo razmisli, i onda ako dođe neka biznes ideja, onda možeš se fokusirati sad na to, i to je drugi korak što bi ja radio da mi je 20 godina, naći znači nešto što kažem, ovo bi ja mogao sebi zamisliti, svaki dan raditi. To može biti bilo šta. Imaš danas toliko problema vani gdje samo moraš otvoriti oči i onda ćeš vidjeti šta bi ti mogao tu ponuditi, neku uslugu. Ili je čišćenje negdje, ako to hoćeš, ili je neki AI development ili AI consulting, znači te umjetne inteligencije što imaju vani, firme ne znaju šta će s time raditi, znači to je nešto što bi mogo isto krenuti, ali nešto i što možeš sebe aktivirati kao osobu, to bi isto mogo raditi. Znači čišćenje ili nešto vani u vrtu, na primjer, ljudima ponuditi da radiš te klasične poslove, pogotovo kao majstor negdje krenuti. Svako hoće nekako digitalno krenuti i tako dalje. Danas još više kod mene, kad sam ja krenuo u digitalnom biznesu, prije 10 godina sam krenuo tu, znači to nije to bilo toliko popularno. Sad svako hoće to raditi, ok, ali sada, baš zato što hoće to svak raditi, ti bi mogao gledati na drugu stranu i vidjeti, ko će održavati ove kuće, ko će krečet, ko će raditi podove, ko će raditi ploče. Zašto to ne krenuti? I od toga možeš, kad ti sam kreneš, relativno brzo raditi pare i onda zaposliti ljude i korak po korak rasti. Ako ti tu treba pomoć, pitaj mene, možemo tu popričati, jer to je to što radim za svoje klijente, business development, i mogu ti pomoći. Znači, prvo vidi šta bi mogao sebi zamisliti, gdje uživaš, ne samo za 5 godina ćeš uživat kad zaradiš neku paru, da ti to ne bude motivacija sama, nego da uživaš u tom momentu posla. Ja uživam ovo videoklipu, ove rad, ja to uživam, ja volim to. Neko drugi bi rekao, nemoj, molim te, nikad kameru ispred mene staviti. Ja uživam svoje digitalne marketing campaigns što radim u Njemačkoj, znači digitalni marketing za te klijente, razmišljam koju strategiju, to ja uživam. Iako još nemamo neki rezultat, iako mi još nije klijent ni platio, ja uživam u tom poslu. Znači i ti nađi nešto što uživaš u tome, i onda će biti neke stvari što ne voliš, što je normalno, ali svakodnevno 80% od toga bi trebao uživati. Ako to ne uživaš, onda nećeš onako uspjeti dugoročno. Jer svak ko je stvarno uspješan, ili u biznesu, ili u sportu, ili tako dalje, privatno, on je uživo u tom putu. Cristiano Ronaldo, on je uživo nogomet od kad mu je, ne znam, 4-5 godina. On je to volio, znači, a nije znao, nije rekao sebi sa 5 godina, obo ću ja samo krenuti zbog para nekad, nego je krenuo zato što voli jednostavno, jel? I tako i ti nešto nađi, što kažeš, ovo ja mogu sebi zamisliti i što uživaš na neki način, jel? Znači, da vidiš rezultat neki i tako dalje, ok? Ako imaš pitanja, pitaj ovdje dole, slobodno, ima tu metoda neki gdje možeš sebi nešto brzo naći što uživaš, ali nećemo sad ulaziti u to da ne bude predug klip. Znači, našao si nešto za sebe gdje kažeš, ok, ovo bi ja sebi mogu zamisliti, sad se fokusiraš na to, to je bitno, fokus, i to radiš sljedeći 3 godine. Sljedeće 3 godine to radiš, fokusiraš se na to. I onda će ti biti 23. I dotle ćeš znati je li to što si se fokusirao na to, je li to taj put ili nije. Ali 3 godine, daj tome 3 godine. Nemoj poslije 3 mjeseca odmah napustiti tu. Sad, kad radiš sport, na primjer, hoćeš imati six-pack, hoćeš imati ploče, hoćeš imati mišiće, tako dalje. Poslije 3 mjeseca nećeš ništa puno vidjeti, ali poslije godinu ćeš vidjeti, sigurno, ako budeš konzistentan tu. Ili poslije 2, 3. Znači, vidiš, to je problem tih socijalnih mreža. To ti odmah daje dopamin, znači ti se odmah dobro osjećaš, vidiš nešto smiješno, haha, posmijaš se, ok? I onda scrollaš dalje i to ti je ono dopamin kick u tom momentu. Znači ti se raduješ nečemu i tako dalje. Ali to ti nema u životu. U životu, ako hoćeš nešto stvarno uspjeti, onda nema ništa tu brzo ovako. Nema. Godinu dana, 2, 3... Budi tu, radi i uživaj u tom poslu, nemoj se patiti, jer to nije dobar put. Ako se patiš na tom putu, samo zbog para neka što ćeš dobiti, zaboravi, jer onda nećeš uspjeti. Jednostavno nećeš onda uspjeti, jer nećeš nikad onda izdržati do kraja. Jer na svakom putu, i tako je bilo na mom putu, ide i gore, onda ide i dole, onda ide gore, ide i dole i tako je. Ali bitno je da ovo ide ovako, polako prema gore, iako ide malo dole i gore, ali da konzistentno ide prema gore. I znači tu malo sebi razmislim, i ne samo razmislim, nego fokusiraj se da dugoročno tu radiš na tome. To je to što bi ja radio sada, znači ja neću ništa govoriti, radi ovo ili ono, ti moraš za sebe naći šta hoćeš, ako hoćeš neki biznes krenuti, koji hoćeš krenuti. To ti ne može nikakav YouTuber reći. Ja mogu neke biznes ideje dati, ali na kraju dana ti moraš vidjeti je li to odgovara tebi i pogotovo probati pola godine, godinu dana to raditi. I onda ćeš tek saznati šta je stvar. Jer nema ništa brze pare. To imaš, možda ako hoćeš se prostituirati, imaš brze pare. Ili ako hoćeš prodavati droga, onda imaš brze pare. Ali sve ostalo je dugoročno samo moguće doći do nekog statusa. To je to što bi ja radio. Ako imaš neke ideje što bi ti radio, dole komentiraj slobodno u komentare i onda se možemo povezati tu. Ako imaš neku ideju, onda mi isto dole napiši šta ti je trenutno ideja, šta bi ti mogao sebi zamisliti da radiš, na primjer, onda možemo o tome pričati. Eto, želim ti sve najbolje i lijep dan, i ako nisi subscriber, subscribe, like, tako dalje, znaš kako to ide. Ajde, čao!